Nakon što su prostorije mjesne zajednice na Urijama, u kojima je bio smješten radio klub Kozara, pretvorene u COVID ambulantu, ovaj klub premješten je u društveni dom u Malom Palančištu. Ove prostorije na korištenje su dobili od grada Prijedora, sa kojim, kako tvrdi Ognjen Vukić, potpredsjednik kluba, već godinama imaju odličnu saradnju. Desilo se da smo dobili na korištenje i ovu prostoriju u Malom Palančištu, koja možda i više odgovara radioamaterima, malo smo izmješteni iz gradske buke i smetnji koje se dešavaju u gradu. Nemam ništa drugo reći osim sve riječi hvale za odnos gradske uprave prema radioamaterskom klubu u Prijedoru i mislim da bi to trebalo biti neki primjer kako bi i ostale gradske uprave trebale da podrže radioamatere. Uloga radioamatera od velikog je značaja, smatra gradonačelnik Prijedora Milenko Đaković. To je, podsjeća, naročito došlo do izražaja za vrijeme velikih poplava 2014. ali i 2019. godine. I u mnogim situacijama kad se dešavaju razne manifestacije od grada do vrha Kozare i po planini Kozari, ovi ljudi su stalno tu, spremni da pomognu, a ne do Bog i težih situacija, oni su uvijek tu da pomognu. Oni su ljudi koji ovo izuzetno vole. Ovaj radioklub posjetio je i Dragutin Rodić, predsjednik Gradske organizacije Demokratskog narodnog saveza Prijedor. Prema njegovom mišljenju, sasvim je opravdano ulagati sredstva u razvoj ovakvih klubova. Ja se nadam da će klub nastaviti dalje sa svojim razvojem. Mislim da u narednom periodu treba riješiti trajno pitanje poslovnog prostora, odnosno smještajnih prostora, tako da ljudi mogu raditi ovaj svoj posao na najbolji mogući način, a mi ćemo činiti sve da to tako i bude. Radio klub Kozara osnovan je prije 65 godina. Trenutno broji oko 40 aktivnih članova.